Mislim, sve vas našli, kaže. Da se to odkazuje. Ovo će za nekrcarstvo. Andrej. A? U sredini. U sredini. U sredini. Jedan. To su sve posljedice. Kaže. Evo. Pa možete na stol. Čuvam kao. Ja se mi izjavu malo. Obavio svoju stranačku dužnost i glasovao sam na posljednim izborima, znači jedan član, jedan glas za predsjednika, zamjenika predsjednika i nas četvero potpredsjednika. Kao što sam u kampanji koja je trajala dva tjedna i gdje smo obišli sve naše županije, sve naše županijske organizacije, naglašavao da je važno da danas naši članovi stranke izađu na birališta i obave svoju stranačku dužnost. Vrlo je važno da i u ovoj situaciji u nas šestoro kandidata, nema protukandidata, da izađe što je moguće veći broj naših članova i time jasno nama koji vodimo stranku već 15 godina da još dodatni legitimitet u svim odlukama koje su pred nama i kao vodstva stranke, a ujedno praktično i kao vodstva vlade. Ja očekujem da će danas doista naši članovi izaći u velikom broju, jer je to na određen način i potvrda rada vodstva Hrvatske demokratske zajednice. Hrvatska je danas, zahvaljujući ovoj vladi, a prije svega onda jasno i Hrvatskoj demokratskoj zajednici, bolje i uređenije društvo. I Hrvatska je bolja i uređenija država nego što je to bila prije 8 godina kad Andrej Plenković preuzeo odgovornost za vođenje stranke najprije, a onda i za vođenje države. I da su to naši sugrađani prepoznali i na izborima 17. travnja za Hrvatski sabor, a isto tako i na izborima 9. lipnja za Europski parlament. No što smo tada pokazali da Hrvatska demokratska zajednica je pobjednik izbora neovisno o izlaznosti, bilo da je to velika, visoka izlaznost kao što je bila na izborima za Hrvatski sabor, kada je izašlo preko 62% naših sugrađana, ili kada je izlaznost od 21% kao što je to bila na europskim izborima. Dakle, ono što članstvo očekuje od vodstva, to je da to vodstvo ispunjava svoj program, da uredno, ako tako mogu reći, i dobro u organizacijskom smislu vodi stranku, a druge strane da omogućuje da stranka na izborima, a zbog toga stranke organizirane, da svoje programe provode, a da bi ih provodili moraju pobjeđivati na izborima. Prema tome, s te strane držim da ovo vodstvo, znači sa Andrejem Plenkovićem, kako smo ga nazvali naš tim zajedno za sve izazove, spremno i nakon ove nedelje odgovoriti na sve izazove koji su pred Hrvatskom. A pred Republikom Hrvatskom su u ovim složenim međunarodnim uvjetima su doista veliki izazov. I mi smo kao vodstvo napravili program koji program sadržava sve ono što ćemo raditi u domaćem planu i sve ono što ćemo kao država raditi na međunarodnom planu. Dakle, napravili smo jedan sustavan program s kojim evo, smo ušli ove izbore i uvjereni se da ćemo večeras svjedočiti dobrom rezultatu, bez obzira kažem što nemamo konkurente. Ali i to je bilo očekivati. Nakon što smo ovakve rezultate ostvarili, bilo je očekivati da, evo, da se prepostavljamo da nećemo imati protukandidata.